ići u Slavoniju, dakle dati podršku, biti uz ljude, s obzirom da, ja mislim sada da se situacija lomi. Imali smo jučer najavu dolaska ministrice u Slavoniju, na kraju su vladajući izigrali tu najavu, prevarili ljude. Sad se čeka hoće li vladajući pristati na zahtjeve seljaka. Oni dalje drže one punktove koji su držali sada, do sada u polu blokadi, ali se najavljuju i novi punktovi, dakle prosvjedi se šire. Sve veći broj ljudi se i seljaka pridružuje ovim prosvjedima i ja očekujem, s obzirom na blizinu izbora, da će se vladajući koji su vrijeđali seljake, koji su poručivali da se s njima ne žele sastati, morati u konačnici pristati na njihove zahtjeve. Vladajući kažu da parazitirate na ovim prosvjedima i da skupljate jeftine političke... Dakle, vladajući su odgovorni za ove prosvjede, neka Plenković ode tamo pa neka on skupi političke bodove i riješi ovo. Ja bih bio sretan da ljudi više ne budu u ovoj agoniji, na ovoj hladnoći tamo, a mi onda iz oporbe više nećemo imati ovu temu prosvjeda seljaka, nego ćemo se baviti nečim drugim. Dakle, ja sam tamo jer smatram da ako izgubimo hrvatsko selo, ako izgubimo vlastitu proizvodnju, ako izgubimo stočarstvo, svinjogojstvo, da će nam se dogoditi ono što nam se dogodilo u koroni kada su se zatvorile granice, a mi možda nećemo biti samodostatni i onda ćemo se svi pitati što ćemo sada jesti. Ja mislim da imamo premalo sentimenta za te ljude, za život kojeg oni žive, koji je jako težak i naporan, a nismo svjesni koliko zapravo su dragocjeni i za hrvatsko društvo i za hrvatsku državu.